Prva stanica njegova povratka, čuli smo pregled kod liječnika, o čemu više nastavlja Leona Šiljek. Leona, evo, malo se zna o mjesecima njegova zatočeništva, koje sigurno nije bilo ni malo lako. U kakvom je stanju stigao, što kažu liječnici? Stigao je vidno iscrpljen, nenaspavan, ali sretan i ne može vjerovati da je u Hrvatskoj. Za razliku od drugih zarobljenika, u Rijadu je on primjerice samostalno hodao i svima njima pružena je ona prva liječnička pomoć još u Rijadu. Liječnici u Saudijskoj Arabiji tražili su da on ostane još dva dana, ali je hrvatska strana tražila da se on vrati jučer još u Hrvatsku. Potpisali su jedan dokument i na vlastitu odgovornost rekli da će on još jučer putovati. Prva stanica ovdje u Hrvatskoj bila je klinička bolnica Dubrava. Moj gost je dežurni liječnik koji ga je primio. Jesu li sada gotovi svi pregledi, u kakvom je stanju? Pa, pacijent je u fizički dobrom stanju. Znači, tjelesno je izvana, osim ujeda, stjenica ili ušiju ili što već ima, sad je baš u tom tretmanu. Nema osim jednog ožiljka na desnom ramenu straga, mjesto gdje je od eksplozivne ozljede. Drugih vidljivih tjelesnih ozljeda nema, niti ima slobodne pokrete u svim ekstremitetima i udovima. Čini mi se da je fizički dobro. Međutim, jedan pogled u oči je bio dovoljan da shvatim što mu se događalo i šta je sve prošao. I ja ga nisam namjerno htio ispitivati o tome. Međutim, on je imao potrebu pričati sestrama o tome što mu se sve događalo. Vi ste ratni kirurg. Je li to uobičajeno da nakon što zarobljenici budu pušteni, žele razgovarati o tome? Pa jedan dio njih želi pričati, jedan dio se povuče u sobe i ne želi, ovisno koliko je velika trauma. Je li mu pružena psihološka pomoć? Da, on je pregledan od psihijatra koji je preporučio i daljnju psihološku pomoć. Bio je sklupčan nekoliko mjeseci i bio je vezan. Je li to ostavilo neke fizičke posljedice, ozljede? Po ovome što sam danas ja kod pregleda, nisam uočio nikakve posljedice. Dugo vremena je on zapravo, dugo vremena je prošlo, 5 mjeseci je prošlo od zarobljavanja i vjerojatno ta glavna tortura bila u početku. Cijelo vrijeme spominje da želi vidjeti svoju sestru, svoju obitelj. Jesu li oni s njima ovdje u bolnici? Sestra je došla u bolnicu, on mislim da druge obitelji nema. Ona čeka dok on prođe tretman koji je predviđen za pacijente koji imaju možda stjenice ili uši, odnosno tuširanje, pranje. I tako, sestra je sretna što je živ. Ja sam osobno sretan što je živ. Hoće li sutra biti pušten kući? Pa sutra ćemo još napraviti neke preglede. Pregled nosa i pregled dermatologa i nakon toga ćemo ga pustiti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, čuli smo Vjekoslav Prebek. Sutra će biti pušten kući. Fizički je dobro, pružena mu i psihološka pomoć. Evo, svi mu želimo brz oporavak. Hvala, Leoni Šiljek.